Svi oni igrači koji imaju kvalitetu, koji igraju dobro, koji imaju kontinuitet, mogu doći do reprezentacije i, na primjer, 2018. u Rusiji imali smo dva igrača na popisu koji su bili iz Hrvatske lige. To je bio Livaković kao treći vratar i bio je Bradarić kao kapetan Rijeke koji je zaista igrao tada dobro. I nakon toga u Kataru bilo je više igrača iz Hrvatske lige. Liga nam je bolja, liga je kvalitetnija, ali ono što sam i prije govorio, našoj ligi, našim klubima fali taj iskorak u Europi.